Ovo da špocika. Thank you.
ruka nije učinila. Sad ćemo mi nešto riješiti. Tu neka fotka sa vrtinom pogleda. Nisam ja tako tašt. Idemo vidjeti, nema još malo. Zapravo turistički klaster koji okuplja neki 90-ak aktivnih turističkih djelatnika sa ovog područja koji gravitiraju u Lonjskom polju, razvojnoj agenciji, Sisačko-moslavačkoj županiji. Mi smo uspjeli tu ideju, tako udruženja, pretvoriti u nešto dobro. Dobro, pričam.